Šumarstvo je uz poljoprivredu primarna gospodarska grana istoka Hrvatske, no da od nje više koristi imaju drugi nego Slavonija u kojoj se prostiru najvažnije šume, smatraju ogorčeni umirovljenici iz Cvelferije. Počeli su se na vrijeme pripremati za zimu, no na putu do drva za ogrjev zaustavljeni su i to smatraju nelogičnim i nepravednim. O problemu zabrane izvoza drva iz šume očitovali su se i iz Hrvatskih šuma. Kažu, došlo je do nesporazuma i nude zamjensko rješenje. Helena Spahić. Predstavnici udruge umirovljenika Soljana i Strošinaca u šumi Spačvanskog bazena iz koje su naručena drva u Hrvatskim šumama trebali dobiti po prihvatljivoj cijeni. S obzirom na to da cijena drva za metar doseže visinu od čak 200 kuna i to prvoklasne kvalitete naručene u Hrvatskim šumama, a čak su više stotina kuna skuplja kod privatnika koji prodaje šumski ogrjev, a u sve to naplati i prijevoz. Mirovine male, gleda se svaka kuna, pa su tako umirovljenici iz Soljana i Strošinaca skupljali novce još od veljače. Mi smo skupili novac, imali smo ponudu u šumariji Strošinci, tamo smo bili sa šefom, razgovarali smo, bila su drva već napravita, to je bila šumska drva na panju. I cijena je bila 175 kuna, miješano hrast i jasen, a grav je bio 191 i još nešto. Ljeto došlo, dva dana su izvozili drva, no onda je neočekivano sve stalo. Izvezli smo negdje oko 200 metara drva. Mi smo imali negdje preko 600 metara drva, s tim treći dan je došla depeša da se obustavlja to, da mi ne možemo dobiti drva, to je iz Vinkovaca došlo iz šumarije. 20 umirovljenika dobilo je svoju narudžbu, njih čak 40 ostalo je kratkih rukava, a zima samo što nije. Po nagađanjima čula kazala da oni nisu dužni davati umirovljenicima drva. Ima, kaže, puno u Hrvatskoj, zašto da mi dajemo njima drva? Oni ako imaju neke svoje političke probleme, oni to rješavaju, a ne priko penzionera. Mislim, to nema smisla. Nakon našeg upita o tome o mogućem uzroku za sve ovo, Hrvatske šume pismenim putem očitovale su se sljedećim priopćenjem. Nije bilo promjene pravila prodaje drva u Hrvatskim šumama. U slučaju za koji pitate, od strane našeg djelatnika učinjena je proceduralna pogreška, te je stoga došlo do nesporazuma. Naime, uprava šuma podružnica Vinkovci nije u mogućnosti samostalno sklapati bilo kakve ugovore o prodaji s udrugama, sindikatima i slično. Prema našem pravilniku imamo nekoliko vrsta prodaje, putem ugovora, nadmetanja, maloprodaje i samoizrade. S obzirom da ovdje nije bila riječ niti o jednoj od ovih vrsta prodaje, nismo bili u mogućnosti udovoljiti zahtjevima udruge umirovljenika iz proceduralnih razloga. U međuvremenu je pronađeno zamjensko rješenje te su potrebe udruge umirovljenika za drvom podmirene. Zamjensko rješenje prema navodima umirovljenika, drva iz Strošinaca, a za koje umirovljenici moraju izdvojiti gotovo 250 kuna za metar i to od privatnog poduzetnika. To su drva, nisu ta drva, nego druga sada. On izrađuje drva i nama prodaje sa dovozom 250 kuna. E, to je nama sa malo skuplje. Nema smisla, kažu, kada je u pitanju raspodjela državnog novca. Puno je nelogičnosti, te tvrde da se financije u turizmu usmjeravaju na područja Hrvatske, kojima je turizam primarna gospodarska grana, dok kad je riječ o šumarstvu, inače jednoj od primarnih grana istoka Hrvatske, Slavonija ne dobije ništa više financijskih sredstava od bilo kojeg drugog dijela zemlje. Ovi itekako se razvijaju i Istra, i Dalmacija, i Južni Jadran, na osnovu Jadrana i na turizmu, a mi nažalost od ove naše Hrvatskih šuma ili našeg Spačvanskog bazena koji ima 73 tisuće hektara, mislim da smo tu zakinuti jako puno i da smo na neki način građani drugog reda. Ta drva koja su napravita u šumi, ona sa stoje. Nisu u prodaji. A znamo i sami kak je grab i za 2-3 mjeseca on će propast i još gore će biti, ko će ga onda uzeti. A šta ima Slavonija od toga, šta ima od tih naših rastova, to mene zanima. Kuda ide taj novac i ko se s otim bogati? Pitanje na koji teško da postoji logičan odgovor.